Mike Perry i The Ocean u 8 sati 11 minuta. Petak stigo, sunce stiglo, 15.3. Možda nekome i plaća danas stigne, a? Sigurno 15. će. Čovječe. U moru loših vijesti. Jutro na otvorenom pliva uzvodno. Izbacujemo crnu i ubacujemo Rozu Kroniku. Samo feel good vijesti. Feel good priča jutra stiže iz Zagreba. O 3 frenda je priča koja su pokazala da se u Hrvatskoj itekako može. Stvorili su jednu od najbrže rastućih IT firmi u Europi. Pričali smo sa Filipom Ljubićem. Uz Filipa tu je još Dalibor Jurgec i Vedran Tolić. Dakle, firma se zove Q. Oni kažu za sebe: nismo ništa pametniji od drugih, nismo možda niti sposobniji od drugih, nego jednostavno zasukamo rukave i radimo više. To je u pravilu glavna tajna uspjeha koju bi svima rekao, work more. Work more. Dado, Veki i Fićo. Firma Q. Krenuli su prije 6 godina, danas zapošljavaju 100-tinjak ljudi uz vanjske suradnike, imaju urede diljem svijeta za impresivno velike klijente poput Walmarta, Coca-Cola, Lufthansa, Facebooka, Audija, IBM-a. Rade doslovno sve što im softverski treba, od aplikacija preko web stranica sve do internet trgovina, znači, ali dečki rade stvarno po cijele dane i non stop su u avionu. Kažu za sebe: mi smo krenuli u jednom stanu od nekakvih 100-tinjak kvadrata. Nismo nikad imali nikakvog investitora. To vam dosta ljudi po portalima svašta pišu pa kažu čiji kapital stoji za vas. Mi smo sve što smo stvorili sami. Nismo nikad imali nikakvu investiciju. Uvijek smo ulagali onoliko koliko smo uspjeli taj mjesec zaraditi i koliko smo mogli taj mjesec odvojiti. Tako da polako smo kupovali razne stvari. Ovaj mjesec je bio bolji pa smo kupili u Ikei nekakav veliki trosjek. Sljedeća 2 mjeseca su bili loši pa nismo niš kupili u Ikei. Tako da polako se to gradilo. Ali filozofija je bila od prvog dana da želimo da naš ured izgleda kao dnevni boravak, da izgleda kao mjesto gdje će ljudi s guštom doći, a ne da izgleda kao ured. Nismo nikad htjeli imati ured, to nam je bila filozofija od prvog dana. Što je rekao da na zidu imaju fotke zaposlenika, photoshopirane? Koje su photoshopirane, zapravo su to naslovnice velike naslovnice svjetske, samo su glave stavljene od zaposlenika. Jako cool. A ured, kako to sve izgleda, funkcionira? Imamo i ping pong, i stolni nogomet, i biljar, i PlayStation, i nekakve kauče gdje se ljudi mogu zavaliti. Imamo lijepu kuhinju gdje uvijek ima nekakvih konopleksa, ima voća besplatno, imamo besplatnu jogu, imamo učenje njemačkog, učenje engleskog, bicikli, tuševi za sportaše, romobili. Trudimo se da stvarno ljudi kad dođu da se osjećaju stvarno dobro, da bi stvarno tek onda kad se osjećaš dobro možeš biti pravi ti, a tek onda kad se pravi ti možeš stvarati neke velike stvari. Kad radiš, čovječe, kad imaš sve sadržaje. Besplatnog voća, hoću ići tamo. Zamisli, imaš romobil, imaš sve. Dobro, znači kako biti dobar na poslu, još jednom da nam sumiraj. Tebi na poslu mora biti dobro. Na poslu provodiš više vremena nego i sa ženom i djecom i sa prijateljima zajedno. Da bi ljudi imali taj osjećaj da stvarno stvaraju i da rade dobre stvari, moraju biti opušteni. Da bi bili opušteni, moraš stvoriti takvu atmosferu da jedni druge gledaju kao frendove, a ne da jedni drugi gledaju kao nekakve prijetnje, da se rade nekakve zakulisne političke igrice i tako dalje. Blago njima, lijepa neka firmica, ali Filip kaže isto to možeš i ti. Ljudi bi trebali biti svjesni da sjest na avion preko Ryanaira, kao što smo mišli na početku za nekakvu jeftinu kartu 99 €, otići negdje i pokušati prodati svoja znanja ili čak da i nemaš znanja, uopće svoju volju da učiš i da ponudiš nešto što možeš ponuditi iz Hrvatske jeftinije, jer su troškovi života jeftinije nego neko u Londonu, sad idealan trenutak u svim sferama gospodarstva. Tako da jako puno ljudi bi moglo puno više razmišljati izvan granica Hrvatske, ponuditi svoja znanja i vještine na stranim tržištima, tako da ostanu živjeti u Hrvatskoj, da troše te novce u Hrvatskoj, da plaćaju porez u Hrvatskoj, a opet da rade nekakve svjetske stvari. I mislim da nikod u povijesti Hrvatske nismo imali takvu situaciju da je to toliko, neću reći lagano, jer ništa u životu nije lagano, pa nije to, ali da je toliko, ajmo reći, malo teško kao što je trenutno. Dobro, ti kao uspješan mladi čovjek onda možeš vidjeti koji je naš problem. Puno ljudi ne vidi širu sliku, zato što nisu puno putovali, nisu imali mogućnosti, nisu bili u prilici da vide da neke stvari mogu napraviti za koje nisu ni svjesni da mogu, zato što smo bili u Jugoslaviji, u komunizmu, pa smo svi putovali u Italiju, u Austriju, u grad,
grad, išlo se u shopping, nismo li novaca, pa smo onda išli kupovati krastavce, ne, u metro u grad. I sad to je užasno ostavilo na nas taj neki kompleks gdje uvijek smo išli na zapad jer je tamo bilo puno bolje. I onda imamo jako idealiziranu ko narod sliku zapada i uvijek mislimo da sve što u Hrvatskoj ne valja, to u Hrvatskoj ne valja, van je to bolje. Hoću reći da to nije razlog da neko kaže joj, u Hrvatskoj se ne mre, pa okej, onda ajde razmišljaj šta se može, a ne šta se ne može. Da, a može se, kaže, skromnost je naše bogatstvo. U Hrvatskoj ti moraš zapest. Tako da mislim da se to full vidi i zato stranci jako vole raditi s nama, zato što vide kod nas tu neku iskru, vide volju, vide želju, vide strast. Tako da iz mog iskustva mislim da imamo puno više sposobnosti i znanja nego što ljudi misle i to Zapad vidi i to Zapad percipira i mislim da je idealan trenutak baš zbog toga da ljudi shvate da se jako puno toga može napraviti u svijetu, a da se ostane živjeti u Hrvatskoj, što je bitno po meni. Cool. Meni se lagano digao Feel Good Index. Vama? Apsolutno. Kažu oni, whatever the Q, we got the A. Bam. Svaka čast. Čućemo još za njih Dalibor, Vedran i Filip. Firma se zove Q i stvorili su jednu najbrže rastućih IT firmi u Europi. Dečki, svaka čast, kapa dolje. Panic at the Disco. Samo hitovi. 8:17 cijeli.